Sjednica Varaždinskog gradskog vijeća zakazana za petak nezakonita je i nelegitimna, a takve će biti i odluke koje će se na njoj donijeti, istaknuli su na konferenciji za novinare članovi udruge Varaždin bez smeća. Smatraju da se sjednica treba održati uživo u nekom od prostora u Varaždinu poštivajući epidemiološke mjere, a vijećnicima je ovako onemogućena neposrednost u raspravljanju što je temeljni preduvjet predstavničke demokracije. Ovim načinom održavanja sjednice želi se onemogućiti jedno od temeljnih preduvjeta predstavničke demokracije, a to je neposredno raspravljanje. Lišavanjem mogućnosti gradskih vijećnika da neposredno raspravljaju ovim pitanjima, dakle da se provede argumentirana i neposredna rasprava uživo i da se dakle, tako, na neposredan način postavljaju pitanja, želi se biti progurati niz štetnih i nezakonitih odluka za naš grad. I ono što je možda najštetnije u ovoj cijeloj priči je da kada se jednog dana utvrdi da je ova sjednica održana na nezakoniti način, da će njezine odluke pasti. I time će se ponovno otvoriti zamršeno klupko novih i vrlo skupih pravnih sporova. Ja bih želio postaviti pitanje gradonačelniku Čehoku, gospodinu Avaru i predsjedniku vijeća gospodinu Habjanu. Čega se bojite? Zašto se skrivate od javnosti? Zašto ne želite provesti argumentiranu i široku javnu raspravu prije donošenja ovih odluka? Ističu kako se integralnim rješenjem ništa ne rješava i kako nagodba, ako je vijeće prihvati, nema snagu, već može stvoriti nove i skupe zamršene sudske sporove. Integralnom nagodbom se pokušava sanirati ništetni, odnosno nevaljani pravni poslovi, što je pravno nemoguće. To svi koji su involvirani dobro znaju. Vrhovni sud je u bezbroj navrata rekao da stranke svojim dogovorom ne mogu dati valjanost pravnim poslovima koji nisu valjani. Dakle, sve ovo što će se napraviti nema nikakvu pravnu snagu. To će poslužiti samo kao osnova da se izvuku faktično novci i da se grad dovede ponovo u situaciju kakva je bio 2011. godine, gdje će se morati spašavati sve, tužiti nekakve nepostojeće više firme, tužiti firme, ako pogledate ko su stranke tog sporazuma, to su firme u likvidaciji, to su firme u predstečajnoj nagodbi, to su firme koje će pobrat novce, koje će nestati i za koje će nikakva sudska presuda više neće gradu moći nadoknaditi štetu koju će naši junaci učiniti. Vijećnici su imali i premalo vremena da prouče sve materijale za sjednicu u petak, a pred njima je odgovornost za izglasavanje štetnih odluka, istaknuli su. Tu se glavna težina stavlja na rizike, a apsolutno se zanemaruju sve one pozitivne stvari koje gradu Varaždinu idu u prilogu tim pravnim sporovima. Dakle, ciljano, smišljeno, pisana da se opravda ova nezakonita i kriminalna integralna nagodba. Od najave integralnog rješenja udruga Varaždin bez smeća naglašeno je na konferenciji za novinare, javno upozorava njegovu nezakonitost i štetnost, ali i sumnju na počinjenje novih kaznenih djela. Prihvaćanjem nagodbe zaključili su gradonačelnik Čehok i vijećnik Patafta love zadnji vlak da se spase od zatvora i izvuku materijalnu korist prije završetka mandata i pravomoćne presude Vrhovnog suda.